grupa Jablanica, osnovana 1917. godine, u svojoj bogatoj dugoj povijesti imala je uspona i pada. Ja uvijek se volim sjećati lijepih trenutaka, ljepota u životu koje je bilo 60, 70 i 80. godine. Ali evo, nažalost, dva rata, drugi svjetski domovinski ostavili su neizlječive ožiljke na ovoj žutu, pogotovo domovinski rat, kada je predratnih 950 vjernika u župi ostalo svega 50 vjernika koji danas evo, koji su stalno nastanjeni i danas predstavljaju tog odvjetnika župe. Ali vjerujem da će Bog providjeti i da će ova župa se ponovno dignuti iz pepela kako bi Božji blagoslov bio ovdje. U zadnjih 15 godina, nažalost, u župi nismo imali ni jedno krštenje, ni jedno vjenčanje, nismo imali ni pričesti, tako da trenutno u župi nemamo ni djece ni mladi. U osnovnoj i srednjoj školi imamo dvoje studenata, jednoga bogoslova, jednu studenticu u Mostaru. Tako ljudskim očima gledano malo je pesimistično, ali Božjim očima gledano vjerujem da je ovo vrijedna i značajna zajednica u Božjim očima.